Odlazimo u Njemačku, odlazimo u Düsseldorf, tamo nas čeka moj kolega Srećko Matić, novinar Deutsche Wellea. Srećko, valjaju se razne gospodarske promjene, različite promjene pravila igre u cijeloj Europi s obzirom na prijetnju koja dolazi iz Rusije u Njemačkoj, nacionalizacija. Da, Domagoj, mi danas, tako reći, nastavljamo u našu malu mini turneju stazama njemačke energetske tranzicije i nalazimo se ispred centrale firme Uniper ili Uniper. To je ova zgrada sa moje lijeve strane, ova sa crvenom fasadom. Zgrada koja njemačkoj javnosti do prije par dana zapravo i nije bila tako poznata, međutim ona igra ključnu ulogu u njemačkom sustavu opskrbe energijom, konkretno plinom. Ova zgrada sa crvenom fasadom je naime najveći njemački uvoznik plina i igra ključnu ulogu u opskrbi i kućanstava i njemačke industrije. Pretpostavlja se negdje oko 40% kućanstava dobiva plin preko ove firme, odnosno od oko 900 komunalnih poduzeća koji opskrbljuju građane, njih negdje oko 420-430. Ova firma se proteklih mjeseci našla u velikim financijskim problemima iz jednostavne činjenice što je uvozila plin kao veletrgovac iz Rusije, međutim kada su Rusi zavrnili slavinu, oni su ostali bez jeftinog ruskog plina, morali su na brzinu nabaviti plin na nekim alternativnim tržištima, a ta tržišta su bila jako skupa i oni su ga morali nabavljati po puno većoj cijeni nego inače i zbog te razlike su se našli u financijskim problemima. Njemačka vlada je prije 2-3 mjeseca već ubrizgala jednu financijsku injekciju Uniper, međutim to nije pomoglo, firma se našla praktički pred rubom ponora prije nekoliko dana, svaki dan trenutno proizvodi oko 100 milijuna eura gubitka, znači svaki dan, i njemačka vlada je jednostavno odlučila se prisiljena na taj korak preuzeti firmu 99% vlasničkog udjela kako bi osigurala opskrbu plina i u buduće. Ova firma je, bankarskim rječnikom rečeno, too big to fail, ona je sistemski relevantna i da bi se izbjeglo lančanu reakciju domino efekt kako bi redom počeli padati i drugi opskrbljivači, njemačka vlada je uzela više od 8 milijardi eura u ruke našeg novca, novca njemačkih poreznih obveznika, kako bi spasila ovu firmu i osigurala opskrbu plinom. Ovo nije inače prva nacionalizacija, Domagoj, prije nekoliko dana je njemačka vlada objavila da je nacionalizirala i njemački biznis ruskog Rosnjefta, znači rafinerije nafte, a nešto malo prije toga nacionalizirana je i njemački biznis firme Gazprom Germanija, koja je imala nekoliko skladišta u Njemačkoj. Sve to naravno s ciljem da se osigura u idućim mjesecima opskrba energijom. Ukratko, bilanca današnjeg dana, vrlo gorak dan za njemačku vladu. Ova firma je zapravo iz dva razloga spomenik neuspjeloj, propaloj njemačkoj energetskoj politici. S jedne strane, dokaz više desetljetne pogubne ovisnosti u ruskom plinu, a s druge strane dokaz da je politika posljednjih desetljeća jednostavno propustila provesti tu energetsku tranziciju, zelenu tranziciju o kojoj je dugo govorila i preći sa fosilnih na obnovljive izvore energije. Odmah te moram nakon toga pitati reakcije danas u javnosti na najnoviji Putinov potez, na mobilizaciju i prijetnju oružjem cijelom Zapadu? Očekivano. Najkraće rečeno, kancelar Scholz se nalazi u Njujorku i baš prije otprilike 2 sata nakon Putinovog govora, kada je izišao pred novinare, njemačke novinare, rekao da je to očajnički potez, a prije toga je na generalnoj skupštini oštro kritizirao rusku agresiju na Ukrajinu, rekao da je to imperialistička politika i obećao je Ukrajincima svaku vrstu pomoći od strane Njemačke i u buduće, znači i financijsku, i ekonomsku, i humanitarnu, i onu četvrtu koja je Ukrajincima trenutno najvažnija, pomoć u slanju oružja. Slične reakcije iz vladajuće koalicije, iz zelenih kažu da treba učiniti sve da se spriječi eskalacija sukoba. Liberali, odnosno šef liberala Christian Lindner i šef ministarstva financija, osudio je naravno Putinov govor i rekao da je to dokaz i njegove, ali i ruske slabosti u ovom trenutku. Međutim, ne idu sve reakcije baš u tom istom smjeru. Moramo spomenuti reakcije iz opozicijskih redova, na primjer stranka AFD, šef AFD-a Tino Chrupalla rekao je da se boji sada trećeg svjetskog rata i da je Njemačka između ostaloga upravo kriva za tu eskalaciju i da upravo kancelar sada mora poduzeti sve diplomatske napore kako bi se situacija smirila i kako bi se vratilo za pregovarački stol. Baš prije nekoliko minuta stigao je jedan breaking news iz vladajuće koalicije stranke zelenih i liberala, kažu da će ponuditi zaštitu svim onim Rusima
koji dezertiraju i pobjegnu od rata i mobilizacije. Samo nakratko da se ipak zadržimo i na AFD-u. Već gotovo bi se usudio reći notorno desničari diljem Europe okreću glavu prema Putinu i pokazuju silno razumijevanje za njega. AFD-ova delegacija taman se spremala na, u posjet okupiranim teritorijima Ukrajine. Da, ovih dana je AFD-ova trojka, ne radi se o zastupnicima iz Bundestaga, već se radi o AFD-ovim zastupnicima iz pokrajinskih zemaljskih parlamenta i dvije savezne zemlje. Jedan je ovdje baš iz ove savezne zemlje, a dvojica su s istoka i Saske-Anhalta. Oni su posjetili Rusku federaciju i bili su najavili obilazak istočnih ukrajinskih pokrajina, ove koje su Rusi zauzeli, kako bi, da ih citiram, na licu mjesta sami svojim očima vidjeli što se tamo događa i obavijestili njemačku javnost o tome što je stvarno situacija na terenu. Kraj citata, oni su prebacili njemačkim novinarima, odnosno medijskim kućama, da samo propagiraju politiku koja je ugodna oku i uhu njemačke savezne vlade i da ne informiraju, recimo, Njemce o humanitarnim problemima u Donbasu i drugim regijama na istoku Ukrajine. Međutim, malo su se prekombinovali, da to tako kažem. Pritisak je bio ogroman posljednjih dan, dva. Čak i iz redova njihove stranke AFD, savezna razina AFD-a, znači ovi koji su u Berlinu i u Bundestagu, očito nisu ništa znali o toj namjeri da oni posjete istok Ukrajine. Počele su se redati kritike na račun tog, kako su mnogi rekli, propagandnog posjeta, pogotovo u kontekstu najavljenih referenduma na istoku. I oni su odustali od tog putovanja u zadnji čas. AFD tradicionalno njeguje vrlo dobre veze s Kremljom i tu je opterećen. Kritike su stigle i od samog vrha AFD. Rekli su da je to zapravo privatno njihovo putovanje, da nisu zapravo ništa o svemu tome znali. Peru ruku od svega. Jedan od te trojice je posebno zanimljiv. On je naime prije nekoliko godina bio u sličnom, da to tako nazovem, informativnom putovanju po Siriji i u društvu pripadnika režima Bašara al-Asada. Obilazio je Siriju kako bi, kako je rekao, informirao njemačku javnost o tome što se stvarno događa na terenu. A što se događa u njemačkim trgovinama, također je interesantno, rekao si mi dok smo se pripremali za razgovor, da se u njemačkim pekarama pojavio antiinflacijski kruh. Razne su ideje sada proteklih dana i mjeseci, pogotovo kako ljudi reagiraju na rast cijena i na inflaciju. Ona pogađa naravno i njemačke pekare koji svoje proizvode peku uglavnom na plin. Jedan dobar dio, otprilike 50% njemačkih pekara koristi plin kao sirovinu i pogotovo ih to pogađa. Pogađa i porast cijena sirovine i oni žele zadržati svoje mušterije. Mušterije reagiraju osjetljivo na to jer su pekare naravno malo skuplje od onih proizvoda pekarskih koje možemo naći u supermarketima. Oni su u pravilu i kvalitetniji, pogotovo ovi u biokvaliteti, i smislili su nekoliko načina kako sada smanjiti troškove ili ne povećati opterećenje i za sebe, a i za mušterije. Evo recimo samo 2-3 kratko primjera. Jedan pekar ovdje sa zapada Njemačke počeo je peći jedan jeftini kruh za 2,50 € bez nekih posebnih dodataka, kerafeka, kako bi se to reklo narodnim rječnikom. Košta kruh 2,50 €, znači jako kvalitetan kruh za 2,50 €, 750 grama, na njemu ništa ne zarađuje, ali kaže tako želi zadržati mušterije, pogotovo ono slabijeg stanja. Jedan drugi pekar počeo je koristiti ostatke starog kruha, znači samelje ga, spržio, mekšao, ubaci u tu cijelu smjesu i tako zapravo udio tog starog kruha ili recikliranog kruha u novom kruhu je 20% i mogu ga prodavati po cijeni koja je recimo od euro jeftinija od sličnih drugih kruhova. Jedan treći pekar je recimo pronašao sponzora lokalnog koji se reklamira preko kruha, znači on peče kruh, sponzor svaki kruh subvencionira sa 50 centi i na svakom tom kruhu nalazi se logotip tog lokalnog poduzetnika koji tako zapravo prizima jedan dio opterećenja, financijskog opterećenja za pekara koji naravno da ne mora povisiti cijenu i dodatno opteretiti same svoje mušterije. A što se tiče proizvoda, ako si mislio na to kako su reagirale njemačke trgovine na porast stope inflacije, one su za razliku recimo od hrvatske vlade sami se pobrinuli za to da ograniče ili zamrznu cijenu nekih svojih proizvoda. Ovdje vlada zapravo se ne želi baš tako direktno miješati u tržišnu utakmicu i određivati maržu. Vlada je doduše smanjila PDV na neke proizvode, ali ne želi ići dalje i miješati se recimo u taj tržišni mehanizam maržbi. Zato su neki trgovci, trgovački lanci zamrznuli 100 ili 200 proizvoda iz svog asortimana i to su nazvali inflacijski stop i ta je mjera produžena do konca listopada. I samo kratko na kraju, bio sam baš danas u trgovini da provjerim cijene, htio sam čak kupiti domagoj i brašno i šećer,
ali onda sam se sjetio pa šta ću sa kilo brašna i šećera, kad ću to potrošiti, a vremena su teška i zato treba štedjeti, ne razbacivati se, zato ću samo ovako kratko prenijeti vašim gledateljima. Znači ovo brašno tip 400 koje je hrvatska vlada smanjila na 83 centa po kilogramu, prije je bilo euro i 90, ovdje je normalna cijena bez ikakvih intervencija vlade 45 centi, znači praktički dva puta jeftinije nego u Hrvatskoj, a kilogram šećera bijelog kristala koji je u Hrvatskoj sa euro i 33 intervencijom vlade smanjen na euro i 6, ovdje košta 79 centi, znači bez ikakve intervencije praktički trećinu manje nego u Hrvatskoj. Mnogi su upozoravali u Hrvatskoj da je potez koji vuče vlada problematičan već i zbog toga što legitimira dvojbeno visoke cijene u startu i daje im alibi sa fiksiranjem cijene na način koji, evo, sam si rekao, dakle u nekim slučajevima je duplo veći od regularne cijene koja se može naći u njemačkim trgovinama. Puno ti hvala, Srećko, na ovom izvještaju koji, dakle, krenuo od nacionalizacije plinske opskrbe, a došao do toga da u Njemačkoj sami poduzetnici nastoje zadržati mušterije kreativnim, odnosno fair potezima koje vuku prema njima. Srećko Matić uživo s nama iz Düsseldorfa.